Satnam. Danas ćemo raditi seriju pranajama, tehnika disanja. Pranajame su jedan važan segment vježbe kundalini joge. Tehnika koja nam omogućava da primimo jako puno prane, životne energije. Da naš organizam bude zdrav, da primimo puno te zelene energije, puno tog čija. Tome nam služe različite tehnike disanja kroz koje ćemo danas proći u jednom setu koji zovemo krija, pranajama krija. Radit ćemo ih nekoliko, a kada ih radimo objedinjeno, svaku ćemo raditi 2 minute, točno određenim slijedom koji će se sugerirati, one nam donose veliku vitalnost, snagu, izvrstan su detoksifikator, znači vaš cijeli sustav se detoksicira, odlično utječu na cijeli endokrini sustav, a ujedno su vrlo meditativne, znači stvaraju nam, aktiviraju treće oko, daju nam jedan cijeli niz meditativnog osjećaja, tako da zapravo imamo osjećaj kao da cijelo vrijeme prolazimo kroz jednu meditaciju. Obilje energije, snažno pročišćavanje, možete ih raditi ujutro, možete ih raditi čak i pred spavanje, tijekom cijelog dana. O iscjeljujućim funkcijama pranajame ne treba puno govoriti, to svi znamo. Tako da možemo početi. Svaki sat kundalini joge započinjemo sa mantrom Ong Namo Guru Dev Namo, koju pjevamo 3 puta, ako je moguće na izdah 1. Ako ne, tijekom pjevanja možete udahnuti. Otpjevamo ju stoga kako bi se povezali sa višom kozmičkom vibracijom i kako bi aktivirali svoj neutralni um, odnosno već u tom trenutku naše cijelo elektromagnetsko polje počinje mijenjati svoju vibraciju. Na taj način naša praksa je kvalitetnija, meditativnija i imamo osjećaj da smo zaista povezani, što je naš cilj. Sjednite u ugodnu poziciju. Zatvorite oči. Stavite dlanove ispred srca. U anđeli mudru. Palčevi su točno na sredini srca u sternumu. Duboko dišite. I samo se povežite sa svojim dahom. Ugodan i dubok udah i izdah kroz nos. Dišite i opuštajte se. Ostavite utiske dana iza sebe i potpuno se posvetite ovom trenutku. A onda protrljamo dlanove i ponovo ih stavimo ispred srca. Pjevamo uvodnu mantru. Jedan duboki udah iz baze kralježnice. I izdah. Novi udah. Om. Namo Gurudev Namo. Om. Namo Gurudev Namo. Om.
Namo Gurudev Namo Uda. Zadržimo dah na trenutak. Izdah. Opustimo dlanove na koljenima. Samo na trenutak promatrajte osjećaj unutar sebe. Osjetite razliku u vibraciji cijelog svoga bića. Ispružimo ruke sa strane tijela, dlanova okrenutih prema dolje. U ovoj vježbi disat ćemo vatreni dah. To je intenzivni udah i izdah kroz nos, kao da njuškamo. Udah i izdah su jednakog intervala. I važno je da kroz to disanje uključimo dijafragmu. Da ne dišemo samo gornjim dijelom, već dijafragmom. Sada možete malo ubrzati ovaj dah. Nastavite disati. Ruke su ispružene sa strane tijela. Nemojte ih spuštati. Nastavite disati ovim tempom. U slučaju ako vatreni dah postane prezahtjevan, uvijek možete nekoliko puta duboko udahnuti i izdahnuti i nastaviti kada ste spremni. Ovom vježbom također divno balansiramo pranu i apanu, či svježu energiju i eliminacijsku energiju. Fokus je na treće oko i na dah. Duboki udah. Povucite zapešća prema gore. Držite dah, držite koliko je ugodno. I izdah, opustite. Malo protresite dlanove. Oči su i dalje zatvorene. I samo promatrajte unutar sebe. Osjetite energiju u području srca. Osjetite vibraciju u rukama. U sljedećoj vježbi spojit ćemo palac i prstenjak. Napravit ćemo Surya mudru. Či to je, mudra je pečat. Nešto s čime smo nešto zabilježili, upečatili. Surya mudra je mudra vitalnosti, snage, svježine. Držeći ovako mudru, u ovom položaju, disat ćemo pranajamu u četiri dijela, pritom ćemo svaki puta povući pupak. U četiri dijela znači kao da imamo četiri udaha kroz nos i četiri izdaha.
I nastavimo. Ovo je izvrsna vježba koju možemo raditi i samostalno. Ovakav način disanja je odličan kod odvikavanja od različitih vrsta ovisnosti, jer radimo na pupčanoj čakri i također ta četirifazno disanje je odlična alternativa ako se ne možete odviknuti od nekih navika. Pokušajte s ovim disanjem, najbolje sa cijelom pranajamom. Aktivirajte pupak, držite fokus, držite dah. I ovdje vrijedi isto pravilo, ako vam u nekom trenutku postane prezahtjevno ovako disati, prodišite duboko jednom, dva puta i onda nastavite. Fokus na treće oko, cijelo vrijeme vježbe, držite ruke u istoj poziciji. Ako u bilo kojem trenutku um počinje lutati, samo se vratite opet dahu. Duboki udah. Zadržite dah. Izdah. Ruke ispred srca na trenutak. Meditirajte na energiju unutar sebe. Promatrajte tijek prane, tijek energije. U sljedećoj vježbi isprepletemo prste i ruke povučemo prema naprijed. Sa udahom ovako isprepletene ruke povučemo iznad glave, sa izdahom ih vratimo u početnu poziciju. Udah, izdah. Možemo početi. Udah. Nastavite ovaj pokret kroz koji snažno jačamo auru. I dišite snažno. Udah, izdah. Udah, izdah. Fokus na treće oko. Cijelo vrijeme su oči zatvorene i fokus je na trećem oku. Dišite i krećite se. Pokret i dah. Uskladite nježno, protočno, fluidno. Udah, izdah. Udah, izdah.
samo nastavite. Ako osjećate napetost u rukama, to je u redu. Ako osjećate napetost u ramenima, nemojte se na to fokusirati, samo nastavite disati. Snažno jačamo auru, snažno jačamo elektromagnetsko polje. I za kraj duboki udah, istegnemo ruke prema gore, zadržimo dah koliko je ugodno. Sa izdahom opustite ruke u širokom luku sa strane tijela, osjećajući samo snagu i veličinu svoje aure. Spustite ruke u krilo ili na koljena u Gyan Mudri i meditirajte na energiju aure. Osjetite njenu snagu, njeno svjetlo. I nastavljamo rad na auri. Ispružimo ruke sa strane tijela. Dlanovi zategnuti prema gore. Sa udahom spojimo dlanove iznad glave. Sa izdahom ih vratimo. Udah. Izdah. Nastavite sljedeće 2 minute. Odlično. Samo nastavite. Dah, pokret, dah, pokret. Cijelo elektromagnetsko polje se jača. Puno prane, puno energije primamo. Puno životne radosti. Dišite kroz nos. Udah i izdah su jednakog intervala. Nemojte obraćati pažnju na određene napetosti. To je normalno. Jačamo auru, jačamo njenu strukturu. Samo se vratite dahu i pokretu. Fokus na treće oko. Stalno smo unutra, stalno smo meditativni. Dišemo, aktiviramo tijelo prane, životne energije. Nastavite u ugodnom ritmu. Udah, ruke gore, dobro se istegnemo, zadržimo dah i opet u širokom luku spuštamo dolje i osjećamo snagu aure. Protresemo malo ruke ako je potrebno, oči su i dalje zatvorene i opustimo. Sljedeća vježba, nadlaktice paralelno sa tlom, Gyan Mudra, radit ćemo twistove sa torzom. Udah lijeva strana, izdah desna, 2 minute.
U ovoj vježbi je važno da su ramena opuštena. Udah lijevo, izdah desno. Savinite se iz torza u lijevu i u desnu stranu najviše što možete. Otvaramo srčanu čakru, ali ono najvažnije, snažno masiramo sve unutarnje organe. Masiramo želudac, jetra, slezenu. Možemo zamisliti kao da ih iscijedimo poput spužve i onda kroz limfu svi ti toksini izađu van. Udah, izdah, udah, izdah. Dišite snažno. Tempo možete regulirati sami. Tempo može biti vrlo polagan ako vi tako osjećate. Udah, izdah. Može biti umjeren ili brži. Važno je osjećati što vam vaše tijelo taj dan govori. Možda će biti dana kada ćete imati snažnu potrebu raditi brzo ovu vježbu. Puni ste energije, puni ste elana. A onda ima dana kada samo želite usporiti i ugodno izmasirati svoju unutrašnjost. Slušajte, osluškujte. To je razgovor između vas i vas. To je kundalini yoga. Vi i vi. Udah. Zadržite dah. Dok držite dah, pokušajte nježno stisnuti mišiće oko perineuma. To je mulband. Držite tu energiju unutra koliko je ugodno. A onda izdahnite i opustite. Ako osjećate laganu vrtoglavicu, što može biti u ovoj vježbi, neka vas to ne brine. To je znak da ste primili jako puno prane, jako puno čija, kao kada se popnete na vrh planine i tada se događaju takve stvari jer ste puno toga primili. To je ok, to će se smiriti i stabilizirati. U sljedećoj vježbi stavimo ruke na ramena tako da su svi prsti naprijed, samo je palac na lopaticama. Sa udahom savinemo se u lijevu stranu koliko ide, sa izdahom u desnu. 2 minute. Udah, izdah. Udah, izdah. Također odradite, napravite svoj vlastiti ritam. To je jako važno. Da je ravna kralješnica, da su ruke cijelo vrijeme stabilne u poziciji i da imate ritam koji vama najviše odgovara. Savijanje u lijevo ili desno ovisi samo o vama. Možda ćete doći samo do ovde, možda ćete doći skroz dolje laktom. To je sve ok. Nastavite disati. Osjetite kako je baza kukovi izdjelica vrlo, vrlo stabilna u prostirci. Samo gornji dio tijela, torzo, se njiši. Kao da je vaš donji dio, vaša zdjelica, deblo, a grane je vaš torzo. I samo ugodno se njišite, dišite, savijajte. Meditirajte. Fokus na treće oko. Vaš mikrokozmos. Vaš svijet. U kojem se događaju vaši procesi. U kojem se budi kundalini šakti. Udah lijevo. Izdah desno. Udah, izdah. Glava i vrat su ugodno opušteni.
udah gore u centar, izvučemo malo kralježnicu, zadržimo dah. Izdah, opustite, umirite. Nekoliko trenutaka samo promatrajte i meditirajte na svoju energiju. Osjetite svoje treće oko. Osjetite svoj neutralni um. Osjetite tijek energije kroz vaše tijelo. Samo budite promatrač. Osjetite opuštenost i ugodnu svježinu u cijelom organizmu. A onda se pripremimo za jednu intenzivnu pranajamu. Koristit ćemo palac i prstenjak. Palcem zatvaramo desnu nosnicu, a prstenjakom lijevu. Dišemo na način da brzo udahnemo kroz lijevu nosnicu, zatvorimo ju i izdahnemo kroz desnu. Kao da imate dvije tipke, i samo nastavite. Udah lijeva, izdah desna. A onda možete malo ubrzati ako osjećate da vam to odgovara ili ostati u ovom ritmu. Fokus je opet na dahu, ravna je kralježnica, opuštena su ramena. Danas dišemo. Sve što je važno je samo dah. Dah života. Udah, izdah, udah, izdah. Nastavite još, nastavite, nastavite ili usporite ritam ako osjećate da je prebrzo, tada je udah laganiji i izdah laganiji. Ali nastavite držati tempo. Udah, izdah, udah, izdah. Ova pranajama sjajno balansira lijevu i desnu hemisferu mozga, daje nam fokus i jasan um. Duboko udahnemo kroz obje nosnice, zadržimo dah, ponovo aktiviramo mišiće oko perineuma, držimo, držimo, izdah, opustimo. I odmah prelazimo na sljedeću pranajamu, sitali pranajama. Radi se na način da izvučemo jezik van i od njega napravimo cjevčicu. Okay. Udahnemo kako bi skroz napunili pluća, vratimo jezik natrag i izdahnemo kroz nos. Ima ljudi koji zbog anatomije jezika ne mogu raditi ovu pranajamu, sitali. Jednostavno ne mogu izvući jezik i napraviti cjevčicu. U tom slučaju postoji alternativa, to je da nježno stisnemo prednje zubiće i onda prosikćemo dah kroz zube. I u jednom i u drugom slučaju je važno da radimo polako, da potpuno ispunimo pluća i onda opustimo sasvim. Ako vam je jezik vani, možete također kod izdaha
jezik staviti na nepce. Ali ako vam je to prekomplicirano, dovoljno je i da ovako radimo. Možemo početi. Nastavite disati sa posebnom pažnjom na dubinu i kvalitetu daha. Dišite polagano, dišite smireno. Pranajama treba biti vrlo ugodna i nježna za nas. Potpuno ispunite pluća i potpuno izdahnite. Sa svakim udahom osjetite svježinu koja ulazi, sa svakim izdahom duboku opuštenost. Ova vježba također jako balansira element vode unutar nas. Ako se nađete nekad u situaciji da nemate vode pri ruci, koristite ovu pranajamu. Vrlo je praktična. Također jako lijepo rashlađuje. Odlična je za ljetne dane. Ali ju možemo raditi tokom cijele godine jer nam daje smirenje, jasan um, kada ima puno emocija, kada ima puno vatre unutar nas. I posljednji puta duboki udah. I izdah. Opustite. Umirite se. Oči su i dalje zatvorene. I promatrajte efekt vježbe. Sada stavimo dlanove ispred srca, tako da su malo razmaknuti jedan od drugoga. Mudra koju ćemo formirati, tako da spojimo ova tri prsta, dok su mali prst i palac zapravo malo odmaknuti. Ne jako. Tek toliko da osjetite da su ova tri prsta skupa, a oni su odmaknuti. Stavimo ispred srca. Disat ćemo na način da udahnemo kroz usta. Izdahnemo kroz nos. A onda udahnemo kroz nos. Izdahnemo kroz usta. Opet udahnemo kroz usta. Izdahnemo kroz nos. Udah kroz nos. Izdah kroz usta. Ovo je zadnja pranajama u ovom setu. Dišite duboko. Cijelo vrijeme držite ruke ispred srca. Gledajte prema dolje kao da gledate kroz vrh nosa ili su oči zatvorene i to je u redu. Važno je da zadržite fokus na ovom dahu. Udah kroz usta, izdah kroz nos. Udah kroz nos, izdah kroz usta. Udah kroz usta, izdah kroz nos.
nastavite disati duboko, fokusirano, koncentrirano, potpuno. Osjetite sa svakim udahom kako se puni abdomen, donji dio pluća, srednji i gornji dio pluća. Sa svakim izdahom praznimo, sav zrak izlazi van. I jedan duboki udah kroz nos, obje nosnice, zadržimo dah, izdah, opustimo. Ruke su opuštene na koljenima, Ugyan Mudri. Meditiramo na energiju, osjetimo jasnoću i fokus uma. Osjećamo neutralno meditativno stanje uma. Možete meditirati od minute, dvije, tri, pet, deset, petnaest, koliko god želite ostati u meditaciji. Ili nakon toga možete leći na leđa u šavasanu. Važno je da se u ovoj poziciji opustite, barem dvije minute, koliko je trajala svaka pranajama, ali osjetit ćete nevjerojatne dobrobiti meditativnosti ove pranajame. Možete dugo ostati u meditaciji, osjetiti jasnoću uma, osjetiti mir koji inače teško postižemo ako samo sjednemo i kažemo sad ćemo meditirati. Samo sjedite i uživajte. Set smo završili. Možete ga koristiti svakodnevno. Odličan za detoksikaciju, za snagu uma, ako se želimo osloboditi ovisnosti. Kada želimo mir, stabilnost. Kada završimo meditaciju, stavimo ruke ispred srca. Kažemo mantru Sat Nam ili izrecitiramo ili otpjevamo. Sat Nam, istina je moj identitet, istina je u meni. Na taj način potvrđujemo da sve ono što smo napravili, što smo osjećali, da je to duboko unutar nas. Sat Nam.